posljednjih 7 prvoligaških kola Zagreb je nanizao 5 poraza i osvojio samo 2 boda i tu neugodnu seriju trener Luka Pavlović htio je prekinuti pobjedom u Zaprešiću. S druge strane, Inter je u zadnjih 6 susreta primio samo 1 gol. U prošlom kolu neokrznuti su prošli gostovanje na Poljudu i taj dobar niz htjeli su nastaviti i protiv Zagreba. No dvoboj u Zaprešiću u potpunosti je pripao gostima. Već u 3. minuti pjesnici su zaprijetili preko Damira Šovšića. 5 minuta poslije udarac je isprobao Žefton, neopasno po vratara Santinija. Jedan od rijetkih pokušaja neprepoznatljivog Intera vidjeli smo u 12. minuti. Pucao je Stjepan Babić, ali ravno u ruke Gorana Bašića. Bio je to samo kratak predah od Zagrebovih napada. U 18. minuti Josip Jurendić oštro ubacio. Lopta dolazi do Vedrana Celišćaka koji puca pokraj gola. Minutu kasnije Jurendić je odlučio sam sve riješiti. Sjajno opalio s 18 metara i potpuno nemoćnim ostavio vratara Zaprešića na Santinija. Bio je to Jurendićev 3. pogodak ove sezone. I nakon postignutog pogotka Zagreb je nastavio s napadima. U 34. minuti Ivan Krstanović je sam pretrčao pola travnjaka i vrlo dobro pucao, ali zamalo iznad gola. Jedina ozbiljnija prijetnja domaćina vratima Gorana Bašića dogodila se u 37. minuti. Mislav Oršić je ubacio, Bernard Gulić najviše je u skoku, ali nema preciznosti u njegovom šutu. Posljednja šansa u poluvremenu ipak pripada Zagrebu. Kjavarin je dobro uposlio Krstanovića, no obrana Intera u posljednji trenutak rješava neugodnost pred svojim vratima. U nastavku susreta Zaprešićani su nanizali nekoliko poluprilika. Ante Budimir u 2 navrata pucao, prvi put pokraj gola, a drugi put ravno u ruke vratara Zagreba Bašića. U 66. minuti korner je izveo Oršić, Gulić neometano puca, ali ponovno neprecizno. Kad već pogodak nisu mogli postići domaći igrači, loptu je u vlastitu mrežu skoro poslao Zagrebaš Mario Tokić, ipak koncentriran na vratima je Bašić. Nakon propuštenih prilika kazna Zagreba stigla u 71. minuti. Krstanović je pogodio vratnicu, lopta dolazi do Jurendića, a njegov udarac nije uspio zaustaviti Santini. Svojim drugim pogodkom na susretu Jurendić je riješio pitanje pobjednika u Zaprešiću. Do kraja susreta obje momčade imali su još po jednu ne toliko opasnu priliku. Za Inter Oršić je pucao daleko pokraj gola, dok s druge strane Krstanović iz teške pozicije nije mogao ozbiljnije zaprijetiti Santiniju. Inače, treneru Intera Iliju Lončareviću ovo je bila jubilarna 300. utakmica u prvoj HNL, no neće po dobrom pamtit. Zagreb sasvim zasluženo iz Zaprešića odnosi 3 boda. Ja bih čestitao svojim igračima na jednoj odličnoj utakmici, na odličnom prvom poluvremenu gdje smo stvarno igrali jedan dobar nogomet i pametnom drugom poluvremenu, tako da kažem, gdje smo igrali malo smirenije, priveli mirnu utakmicu do kraja, zabili taj drugi gol. Mislim da naša pobjeda u nijednog momenta nije dolazila u pitanje, da smo danas bili puno bolji od Intera i da smo zasluženo pobjedili.